Dobrodošli u novo izdanje Info magazina koji uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdrav, Mato Kozna. Ana Babić, načelnica općine Visoko, agresivno je krenula u realizaciju predizbornih obećanja. U ovom izvještajnom periodu obavila je radne susrete s predstavnicima javnih preduzeća, javnih ustanova, ugostila je ambasadore Španjolske i Amerike, te delegaciju privrednika Turske. Osim toga, njezina politička partija SDA osigurala je koalicionu većinu u općinskom vijeću Visoko. Ovo izdanje magazina Plus započinjemo izvještajem o tom koalicionom aranžmanu. Cijenjeni gosti, uvaženi mediji, srdačno vas pozdravljam i želim dobrodošlicu na pres konferenciju Stranke demokratske akcije u povodu potpisivanja međustranačkog sporazuma između Stranke demokratske akcije, Nezavisnog kluba vijećnika, BPS-a i Stranke za BiH. Kako sam već spomenuo da je tema današnje pres konferencije potpisivanje međustranačkog sporazuma, danas će vam se obratiti gospodin Mirza Ganić u ime Stranke demokratske akcije, Jasmin Dlakić u ime Nezavisnog kluba vijećnika, Halim Drvišević u ime BPS-a i Vahid Heću u ime Stranke za BiH. Međustranački sporazum koji je danas potpisan ovdje u stranci, ja ću ga pročitati, nije dug. Ovaj sporazum definiše dogovor oko postizanje većine u općinskom vijeću Visoko, kandidata koji će u narednom periodu obnašati funkcije predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća Visoko i strateški pravci rada i djelovanja općinskog vijeća u mandatnom periodu 2012-2016. godina. Većinu u općinskom vijeću Visoko čine Stranka demokratske akcije, Nezavisni klub vijećnika, BPS Sefer Halilović i Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Za predsjedavajućeg općinskog vijeća bit će imenovana gospođa Mirela Bukva-Mateša iz reda vijećnika Stranke demokratske akcije. Za zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća Visoko bit će imenovana Aida Zerdo iz reda Nezavisnog kluba vijećnika. Za konstituisanje općinskog vijeća Visoko pokrenut će se procedura izmjene poslovnika o radu općinskog vijeća Visoko sa ciljem uvođenja funkcije drugog zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća Visoko. Potpisnice sporazuma će u narednom periodu zajednički dogovoriti raspored o komisijama u općinskom vijeću Visoko. Raspodjela pozicija bit će u principu po matematičkom modelu, a imajući u vidu kompetentnost kadrova shodno proceduri učešća u vijeću općinskog vijeća Visoko. Strateški pravci rada i djelovanja općinskog vijeća u mandatnom periodu 2012-2016. godina su proaktivan pristup stvaranju pretpostavki za osiguranje ekonomskog rasta i razvoja općine Visoko sa ciljem stvaranja novih radnih mjesta, stabilizacija budžeta i budžetske potrošnje sa ciljem veće efikasnosti i transparentnosti utroška javnih sredstava, transformacija lokalne uprave u javni servis, strateški pristup rješavanju infrastrukturnih problema i strukturne promjene u organizaciji javnog sektora, fokusiranje po pitanju mladih, afirmacija kulturno-historijskog nasljeđa kao osnove za građenje novog imidža Visokog i razvoja turizma. Sporazum je sačinjen u 5 primjeraka, od kojih svaka stranka potpisnica zadržava po jedan, a jedan primjerak se dostavlja nadležnoj službi općinskog vijeća Visoko radi verifikacije međustranačkog sporazuma. Sporazum stupa na snagu odmah i potpisnici se obavezuju za dosljednu provedbu istog. Prvi će vam se obratiti u ime Stranke demokratske akcije gospodin Mirza Ganić. Obzirom da slijede značajne reforme u općinskoj upravi i javnom sektoru, potpisnice sporazuma su preuzele odgovornost i izrazile spremnost da zajednički učestvuju u ovim značajnim procesima, a koji su preduslov za ekonomski oporavak i razvoj općine Visoko. Ovom prilikom izražavamo zadovoljstvo što su se našem pozivu odazvala 3 politička subjekta, čime smo stekli kvalifikovanu i dovoljnu većinu za nesmetano funkcionisanje općinskog vijeća Visoko. Ispred Nezavisnog kluba vijećnika izrazim zadovoljstvo što će konačno, ova većina u vijeću, a nadam se i cijelo vijeće i sve druge političke opcije koje participiraju u općinskom vijeću podržati ovakav jedan sporazum koji ima jedan osnovni cilj, a to je iskorak Visokog za bolju budućnost svih građana općine Visoko u smislu novih investicija, zapošljavanja, rješavanja infrastrukturnih i svih drugih problema.
Kao predstavnik Bosansko-hercegovačke patriotske stranke Sefer Halilović, zadovoljstvo mi je što sam večeras učestvovao u potpisivanju ovog za našu općinu veoma značajnog sporazuma. Značajnog iz razloga što on skoro potpuno u cijelosti podržava i prati interese i strategiju Bosansko-hercegovačke patriotske stranke na ovom našem prostoru. Program ponuđen od strane uvažene načelnice se skoro u potpunosti slaže sa našim programskim ciljevima i zadovoljstvo mi je da i mi možemo dati skroman doprinos ukupnom razvitku i napretku općine Visoko, kao što su rješavanje vodosnabdijevanja, infrastrukturnih projekata, gradske deponije, reforme javnog sektora itd. Nadam se da ćemo u narednom periodu svojim radom, angažmanom pokazati da smo svjesni situacije u kojoj se nalazimo i da smo iskreni i istinski borci za dobrobit svih u nas, građana ovog našeg grada. Evo, vidjeli ste da smo uspjeli okupiti jednu kvalitetnu većinu za općinsko vijeće i da ova većina podržava novo imenovanu načelnicu. Stranka za Bosnu i Hercegovinu se opredijelila na ovaj korak iz razloga što je politička i ekonomska situacija vrlo složena i nije vrijeme za previše kalkulisanja. Mislim da moramo sve snage upregnuti da bi ovu našu općinu na neki način pokrenuli u pozitivnom smjeru i ono što je najvažnije u preliminarnim razgovorima oko stvaranja ove vijećničke većine vidjeli smo da veliki dio naših programskih opredjeljenja i programa koji smo promovirali u predizbornoj kampanji slaže se sa našim partnerima u ovoj općinskoj većini i želja nam je da i naši projekti ugledaju svjetlo dana. Prema tome mi ćemo se u tom pravcu zalagati i želimo da za naredni mandatni period napravi se jedan okvirni program koji će biti vodilja kako općinskom vijeću, tako i izvršnoj vlasti na čelu sa našom načelnicom. Ja se nadam da ćemo uspjeti ovome i želja nam je da osvježimo i kadrovski potencijale koji su potrebni da sve ove teške zadaće iznesu na svojim leđima, jer pretpostavke su da će iduća godina biti još teža od ove. Prema tome moramo biti spremni na sve. Ja se nadam da ćemo uspjeti u tome. Hvala.